podržavam odbacivanje prijedloga komisije jer držim da je u ovakvom obliku on prilično štetan za tržište biljnog reprodukcijskog materijala i europsku poljoprivredu općenito. prije svega prilično je izvjesno da bi usvajanje ovog prijedloga dovelo do brisanja malih proizvođača s europskog tržišta jer bi ovako strogi uvjeti proizvodnje i certificiranja mogli stvoriti za njih nepodnošljivi financijski teret. zastupam stav kako pretjerano miješanje zakonodavca u zakonitosti tržišta ne doprinosi ekonomskom oporavku i rastu već upravo suprotno. ali ako koga moramo zaštititi to su mali proizvođači. prijedlog komisije je naročito skandalozan u onom dijelu u kojem dozvoljava komisiji da delegiranim aktima širokog raspona donosi pravila mimo zakonodavnog postupka i daleko od očiju javnosti. takve prakse predstavljaju udar na demokraciju i zato sam odlučna u odbacivanju ovakvog prijedloga. hvala lijepa.